Poštovane dame i gospodo, poštovani gledatelji diljem Hrvatske i svijeta. Dobrodošli na svečanost obilježavanja 30. obljetnice vojno-redarstvene operacije Oluja. Uz operaciju Oluja, Hrvatska je ove godine obilježila još dva važna datuma svoje povijesti. 35. obljetnicu Dana državnosti i 30. obljetnicu operacije Bljesak, vojno-redarstvene akcije Hrvatske vojske i specijalne policije. Hrvatska se danas jednakim ponosom prisjeća i obilježava briljantno izvedenu vojnu operaciju pobjedničke Hrvatske vojske i policije, koja je bila svojevrsna prekretnica novije hrvatske povijesti. Oluja je označila konačnu pobjedu u borbi za slobodu i neovisnost Hrvatske i dovela do završetka Domovinskog rata. Operacija Oluja danas zvuči u uglednim svjetskim vojnim školama. Hrvatska danas ponosno slavi Dan pobjede i domovinske zahvalnosti i Dan hrvatskih branitelja. Današnji dan posvećen je svim hrvatskim braniteljima, njihovim obiteljima, ali i svakom hrvatskom čovjeku koji se nadao i vjerovao u bolju budućnost i mir u vlastitoj slobodnoj državi. Hrvatski branitelji pokazali su kako se bori, radi i čuva jedinu domovinu. Neka njegova spremnost da žrtvi ljubav i domovini bude trajno usad i najsnažniji police mladih naraštaja. Kako nikada ne bi zaboravili da nam sloboda nije darovana, nego krvlju izborena i mnogim životima plaćena. Hrvatski branitelji, veterani Domovinskog rata, zajedno s članovima obitelji poginulih i nestalih branitelja, predvođeni umirovljenim generalom Zdravkom Andebakom, ponosno i časno danas nose hrvatsku zastavu, kakva se od 5. kolovoza 1995. vijori na Kninskoj tvrđavi u spomen na veličanstvenu pobjedu u vojno-redarstvenoj operaciji Oluja. Ovdje su bili ratni zapovjednici, pripadnici legendarnih gardijskih brigada, postrojbi specijalne policije, pripadnici Hrvatskog vijeća obrane, temeljne policije, pričuvnih i domobranskih postrojbi, dragovoljci Domovinskog rata koji su odlučili da danas slavimo Dan pobjede. Posebno pozdravljamo obitelji poginulih, nestalih i umrlih hrvatskih branitelja, kojima smo neizmjerno zahvalni na najvećoj žrtvi koju su podnijeli za Hrvatsku. S nama su i hrvatski ratni vojni invalidi, bivši zatočenici srpskih koncentracijskih logora, kao i predstavnici brojnih udruga iz Domovinskog rata, pristigli iz svih krajeva naše domovine.
naša zemljo mila, stare slave djedovino, da bi vazda sretna bila. Mila, kano si nam slavna, mila si nam ti jedina, mila kuda si nam ravna, mila kuda si planina. Vedro nebo, vedro čelo, blaga prsa, blage noći, toplo ljeto, toplo djelo, bistre vode, bistre oči. Vele gore, veli ljudi, rujna lica, rujna vina, silni gromi, silni udi, to je naša domovina. Kolo vode, živo kolo, i na berdu, i v dolini. Plešu mlađi sve okolo, mi smo pobre u domovini. Rat je, braćo, rat, junaci, pušku hvataj, sablju paši, sedla i konče, hajd pješaci, slava budi gdje su naši. Puca zora, tmina beži, tuga mine, radost dojde, zdravo slobost, dušman leži. Veseli se tužna mati, padoše ti vrli sini ko junaci, ko Hrvati ljaše krvcu domovini. Teci Sava, hitra teci, niti Dunav silu gubi. Kudli šumiš, svijetu reci, da svog doma Hrvat ljubi. Dok mu njive sunce grije, Dok mu hrastje bura vije, Dok mu mrtve grob sakrije, dok mu živo srce bije. U vojno-redarstvenoj operaciji Oluja smrtno su stradala 243 hrvatska branitelja. Njih 1430 je ranjeno, a dvojica se još vode nestali. Pozivamo vas da minutom šutnje odamo počast svim hrvatskim braniteljima koji su dali svoje živote za našu domovinu. Neka im je vječna slava i hvala. Kadeti, preuzmite zastavu Republike Hrvatske! Zapojen, gospodine generale! Stupaj!
mnogi položili svoje živote, preuzet će mladi kadeti, nasljednici hrabrih hrvatskih branitelja u redovima pobjedničke Hrvatske vojske i policije. U srcu je nosim i brda joj i dol, gdje raj da ovaj prostrem i uzalud svijet prosim i gutam svoju bol. Na svojem srcu grijem već klonula joj bila, ljubim njenu sjenu, kralje iz nje njene i velike joj bane, svih pradjedova prava, nepogažene gore i šarenđuli stane i morske vile dane. Slobode koji nema, taj o slobodi sanja. Ah, ponajljepši san. I moja žedna duša tom samkom joj se klanja i pozdravlja joj dan. Sve cvjetno kopno ovo i veliko joj more posvećuje mi brud. Ko zvijezda sam na kojoj tek njeni dusi zbore i lutam koje kud. Te kad mi jednom s dušom po svemiru se krene, zaoriću po gromu. O, gledajte ju divnu, vi zvijezde udivljene, to moje dom.